Hvaljen Isus i Marija. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, poštovani hodočasnici, drage duvanjke i duvnjaci, svi koji ste stigli iz drugih mjesta, sve vas srdačno pozdravljam i želim, kao i svi vi, da nam ovaj dan prođe u miru i radosti, zajedništu i blagoslovu, u vašim obiteljima, s vašim prijateljima, i da Gospodin blagoslovi sve nas ovdje okupljene, cijeli naš duvanjski kraj, ali i cijeli hrvatski narod po zagovoru prvog hrvatskog proglašenog sveca, svetog Nikole Tavelića. Pozdravljam i sve vas diljem svijeta koji nas pratite putem radijske postaje Tomislavgrad i televizije Pro TV i ostali televizija koji preuzimaju ovaj prijenos. Pozdravljam sve nositelje civilne vlasti, općinske, županijske i državne i svima želim dobrodošlicu. Jučer na 8. srpnja obilježen je i dan naše općine, a ujedno na taj se datum navršilo 99 godina od postavljanja kamena temeljca za ovu našu baziliku. Zato je proslava dana Nikole Tavelića u ovom vremenu. Danas slavimo svetog Nikolu Tavelića, zaštitnika naše bazilike. Danas je vrhunac 10-dnevne vjerske i kulturne manifestacije dana svetog Nikole Tavelića. Ove dane zajedno organiziraju Franjevački samostan Tomislavgrad i općina Tomislavgrad. Zahvaljujem svim djelatnicima u općini i kulturno-informativnom centru na njihovom trudu i zalaganju. Kao i svake godine, vjerujem da smo i ove imali bogat program, da smo ponudili duhovni, kulturni sadržaj za naš grad, općinu i sve stanovnike. Kultura i vjera su povezani, imaju isti korijen riječi. Kult i kultura, kultura i bogoštovlje imaju isti korijen, što govori da streme za istim, za duhovnošću, ljepotom, istinom, pravdom, dobrotom, smislom, ljubavlju i spoznajom. To je uloga duhovnosti i to je uloga prave kulture. Izložbe, predstave, koncerti, predstavljanje knjiga, dječji dan, molitve, propovjedi, ispovjedi, razgovori, sve je to dio dana svetog Nikole Tavelića. I želim odmah na početku zahvaliti svima koji su se trudili i trude da ovi dani prođu u najboljem redu. Zahvaljujem djelatnicima medijskih kuća, Radio Tomislavgrad, televiziju Pro TV, onima koji preuzimaju prijenos i duvanjskim portalima koji prate sve što se događa ovih dana. Zahvaljujem dičnoj hajdučkoj družini koja tradicionalno nosi kip svetog Nikole u procesiji. Hvala svim našim zborovima, najprije velikom zboru, dječjem zboru, zborovima iz Stipanića i Širokovca i našem ansamblu. Hvala ministrantima, čitačima, pjevačima, prakaraturima, svima koji su pomagali oko uređenja bine, dvorišta i okoliša. Hvala komunalnom poduzeću i našoj policiji. Nadam se da djelatnici Doma zdravlja danas neće biti potrebni i njima zahvaljujemo. Hvala domaćicama koje su nam danas spremile kolače i pite. Hvala časnim sestrama koje se trude da sve u crkvi bude uredno, lijepo i skladno. Hvala svim djelatnicima u našem samostanu i župi. Zahvala našim framašima, u istini su ovih dana uradili toliko stvari koje se vide i ne vide. Posebno im u ime djece i roditelja zahvaljujemo na sinoćnoj večeri, na dječjem danu, zabavi, igrama, radosti koje su priredili našoj djeci. U istinu je bilo lijepo, razigrano i veselo. Hvala svim svećenicima koji su ispovijedali, propovijedali ovih dana, našim bogoslovima koji su na raspolaganju kad god su ovdje. Hvala svima vama koji ste dolazili na duhovni program Devetnica i molitvom, podržavali, molili za svoje potrebe, ali za sve nas i za cijeli kraj. Hvala svim našim dobročiniteljima, darovateljima, koji nam pomažete, izlazite u susret u razno raznim problemima i stvarima na najrazličitije načine, Bog zna. Neka Gospodin sve blagoslovi. I na kraju, ali kao prvoga, pozdravljam našeg provincijala, Fra Jozu Grbeša, koji će predvoditi ovo misno slavlje.
Oče provincijale, dobrodošli na Svetog Nikolu Tavelića. Molim vas da započnete svetu misu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Pozdrav svima vama, dobri ljudi Duvanjskog kraja ili kraljevstva. Znam da vas ima svagdje. Daleko ste i otišli, ali i ostali. Ovo je vaša zemlja, ovo je vaš sveti čovjek. Sve imamo. Na nama je graditi taj svijet koji je bolji. Kaže fe Bože da ste putovali 10 dana do ove fešte. Kao život naš, koji je put prema boljemu, savršenijemu, ljepšemu, svetijemu. Na ovoj svetoj misiji ja bih htio postaviti samo jedno pitanje. Vjerujem da je ono u dubini ljudske duše. Prijatelju, želiš li ti biti svet? Pokajmo se da može biti tako. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da se griješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju, vas Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilo nam se sve mogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječnim. Hvalimo te, blagoslivljeni.
Pomolimo se. Bože, ti si svetog Nikolu Tavelića proslavio revnošću za širenje vjere i palmom mučeništva, daj da po njegovu zagovoru nadvladamo sve protivštine života i Kristovom strpljivošću stignemo tebi, jedinom pravom životu. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom i Duhom Svetim živi i kralju vijeke vjekova. Čitanje knjige mudrosti. Duše su pravednika u ruci Božjoj i njih se ne dotiče muka nikakva. Očima se bezbožničkim čini da oni umiru i njihov odlazak s ovog svijeta kao nesreća i to što nas napuštaju kao propast. Ali oni su u miru. Ako su u očima ljudskim bili kažnjeni, nada im je puna besmrtnosti. Za malo muke zadobili su dobra velika, jer Bog ih je stavio na kušnju i našao da su ga dostojni. Iskušao ih je kao zlata u taljici i primio ih kao žrtvu paljenicu. Zato će se u vrijeme posjeta njegova zasjati, te će vrcati kao iskre u strnici. Sudit će pucima i vladati narodima i Gospodin će kraljevati nad njima uvijeke. Koji se u njufaju spoznat će istinu i koji su vjerni bit će u ljubavi s njim, jer izabranici njegovi stječu milost i milosrđe. Riječ Gospodnja. Da nije Gospodin za nas bio, neka slobodno rekne Izrael. Da nije Gospodin za nas bio, kad se ljudi digoše proti nama, žive bi nas progutali. Blagoslivljaću ime Tvoje do vijeka, Bože kralju moj. Kad je uskipio bijes njihov na nas, voda bi nas prekrila. Bujica bi nas odnijela, vode pobjesnele, sve nas potopile. Blagoslivljaću ime Tvoje do vijeka, Bože kralju moj. Blagoslovljen Gospodin koji nas ne dade za plijen zubima njihovim. Blagoslivljaću ime Tvoje do duša je naša, poput ptice, umakla iz zamke lovačke. Raskinula se zamka, a mi umako smo. Pomoć je naša u imenu Gospodnjem, koji stvori nebo i zemlju. Blagoslivljaću ime Tvoje do vijeka, Bože kralju moj. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Ta on i svog sina ne poštedje, nego ga za sve nas preda. Kako nam onda s njime neće sve darovati? Tko će optužiti izabranike Božije? Bog opravdava. Tko će osuditi? Krist Isus umrije što više i uskrsnu. On je izdesna Bogu, on se baš zauzima za nas. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolja, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač. Kao što je pisano, poradi tebe ubijaju nas dan za danom i mi smo im kovce za klanje. U svemu tome nadmoćno pobjeđujemo ponome koji nas uzljubi. Uvjeren sam doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, niko i drugi stvor neće nas moći rastaviti
od ljubavi Božije u Kristu Isusu, gospodinu našemu. Riječ gospodnja. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Reče Isus, slavim te, Oče, gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima. Da, Oče, tako se tebi svidjelo, sve meni preda Otac moj, nitko ne pozna Sina doli Otac, niti tko pozna Oca doli Sin, i onaj kome Sin hoće objaviti. Dođite k meni svi koji ste izmoreni opterećeni, ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jarem je moj sladak, i breme moje lako. Riječ gospodnja. Slava tebi, Krista. Dragi prijatelji, ja vjerujem da svake nedjelje kad dođemo na svetu misu, da se pitamo što ću ja ponijeti doma, što ta riječ govori meni. Pitamo se i danas, posebice o blagdanu, što to Kristova kaže riječ danas meni mom životu, ovaj deveti dan mjeseca srpnja. Što to kaže svetac davnih godina kojega slavimo,
mučenik iz Jeruzalema, čovjek hrvatske krvi s ovih prostora, Nikola Tavelić. Kaže nam Gospodin, slavim te Oče, Gospodar neba i zemlje, što si ovo sakrio od visokih, dalekih, mudrih, pametnih, arogantnih, oholih i stavio si u srce jednostavnih. Bože, kako su veliki ljudi, jednostavni ljudi i kako su veličanstvene stvarnosti jednostavne. Kako je svemirski prostor i ljudsko srce jednostavno ako zakopamo u dubinu jednoga i drugoga. Kada otkrijemo jednostavnost veličanstvenosti, onda otkrijemo Boga. Te velike jednostavne stvarnosti u jednostavnim ljudima povijest pamti. Ne toliko po onome što su rekli, nego po onome što su živjeli. Takvih je puna kršćanska povijest, a i naša nacionalna. Spominjem jednog čovjeka, kaže priča ovako. Priča se o mladom poslovnom čovjeku koji se vozi u vlaku sa starim gospodinom u Parizu. Kad je primijetio da starac tiho i pozorno moli svoju krunicu, dodaje svoje očenaše i zdravomarije, mladić mu je prišao i ismijavao ga pomalo, prekoravao ga zbog njegova praznovjerja i manje više mu rekao da je znanost dokazala da je religija nevažna danas u životu u kojem živimo. Da to negdje iz bivših stoljeća više ne vrijedi za nas. Mi smo to već skužili, shvatili sve. Otkrili smo ono što je potrebno znati. Kaže mu starac, a kako ste to otkrili? Ovaj mladi njegov suputnik baš i nije znao točno odgovoriti na to pitanje, pa se ponudio mu da mu pošalje nekoliko tekstova, knjiga i bilješki, nekoliko predavanja itd. I kaže on tom starijem gospodinu, možete mi dati vašu adresu, sve ću vam to poslati poštom. Dobro bi bilo da i vas rasvijetli um kao što je i mene. Starac je počeo kopati po svojim džepovima, dugo mu je to trebalo. I konačno izvadi otrcanu posljednicu na kojoj je pisalo Louis Pasteur, Pariški institut za znanstvena istraživanja. Ovaj starac je dio mikrobiologije 19. stoljeća i njegovo prvo ime. Dokazao je tada da je kvarenje pića poput vina, piva i mlijeka uzrokovano mikroorganizmima. Po njemu je nazvani proces pasterizacije. I mi uživamo plodove njegove pameti. Razvio je teoriju o klicama bolesti, izumio cjepiva protiv mnogih bolesti. Njegovo ime trajno ostaje zapisano u povijesti pameti. O njegovu duhu malo tko zna. Ali njegova poniznost sigurno nije spriječila njegovu veličinu, a njegova predanost znanosti nije isključila ono što je govorio da mu je u životu najvažnije biti povezan s gospodinom. Tako živio, tako umro.
I u toj poniznosti on i takvi ljudi u zadnji 2000 godina nas uče da treba govoriti ili ne govoriti o sebi. Jako malo. Ne gaziti nikada ničije dostojanstvo. Birati u životu ono što je teže. I biti ugodan prema onima koji drugačije misle i koji nas možda ne vole. To su oni koji otkrivaju da velike tajne su sadržane i nalaze se u malim stvarima, u jednostavnim dušama, u velikoj pameti koja saginje svoj duh i um pred veličinom božanskoga. U čovjekovu tijelu, kažu nam, pohranjeno je sve, čitav svijet, cijel kozmos, sjećanje na početke, na sve ljude koji su ikad hodali po zemlji. I pohranjeno u njegovom tijelu je i klica uskrsnuća. Pitamo se uvijek iznova, ne skrivaju li se tajne kao i mudrost u malim posudama ovoga svijeta. I kada prekrižimo sebe, svoju sebičnost, svoje interese, svoje zahtjeve, svoju oholost i svoje ime, dobivamo sve. Gospod u svojoj veličanstvenosti došao je u mali Betlehem, u nepoznati Nazaret, nepoznata sela, nepoznate i neznane ljude. Božji zahtjevi uvijek su bili s malenima i poniznima, velike stvari uvijek dolaze iz malih mjesta, velika otkrića nastala su u podrmima, garažama i u dalekim mjestima. Veliki izumitelji radili su iz zabitnih mjesta, velike rijeke izvjeru u tišinama malih šuma. Veliki svjetski spis i književna djela nastala su iz dubine noćnih samoća. Sve veličanstveno, kaže nam i Gospodin, došao je iz malenog, iz poniznog. I nijedan svetac kojega mi slavimo nije bez te dimenzije koja je najvažnija. I nama je to dano, dragi prijatelji, da nam tradicija ne postane jedina duhovnost, da nam nedjeljni blagdani ne postanu običaj, nego snaga duha koji nam kaže da i male stvari i mi svaki Božji dan možemo činiti s velikom ljubavlju. Krist nas to uči. Najvažniji od svih učitelja. Ne znam jeste čuli dobro. Kaže nam danas u tekstu jednu malu rečenicu. Učite od mene. Od mene, kaže on. Ja sam blaga i ponizna srca. Učite od mene kako moliti, kako šutjeti, kako živjeti, kako se odnositi prema moćnima, kako praštati, kako umjerati. Učite od mene. Nakon uskrsnuća Isus nije išao onima koji su ga progonili, nije išao njima dokazivati se i reći, evo ja sam onaj koji ste vi ubili. Išao je opet običnima, onima koji su vjerovali i koji ljube. Učimo od njega da biti blag i ponizan znači da ćemo sve o životu razumjeti. Da biti arogantan, ohol, oštar jest
savršen recept za biti jadan, zatvoren, neoprostiv i vječno, vječno zaljubljen u sebe. Dragi prijatelji, čovječanstvo nije danas u opasnosti od nedostatka informacija. Mi imamo pametne ljude, pametan svijet, pametnu znanost, imamo previše pameti, malo ljubavi. Mi nismo u nedostatku pameti, ali smo u manjku smisla. Pa se pitamo danas o ovom blagdanu ovdje, koji ga slavimo evo godinama i desetljećima, što nam znači sveti čovjek Nikola Tavelić? Vjerujem da kaže taj svetac i njegov život nekoliko jednostavnih stvari. Jedna je da gubitnik u očima svijeta može postati dobitnik. Da onaj koji govori i živi istinu, on uvijek dobiva. To je pokazao i Nikola Tavelić iz 14. stoljeća i Stepinac iz 20. U svim vremenima je to uvijek isto. Oni koji slijede zakon istine, oni obično gube u ovim vremenima i u ovom životu, ali dobivaju u vremenima koja dolaze. Ta nas Nikola uči da biti hrabar jest dar vjerovanja. Budućnost nikada ne pripada malodušnima. Ona uvijek pripada hrabrim dušama. Kada prihvatimo život, kada prihvatimo njegovu težinu i njegovu radost, onda nas nije strah. Strah je uvijek u neprihvaćanju. Svetog Nikola Tavelića su sudili, tražili da se odrekne Krista, tužili i sudili. Odreci se njega i onoga što si ispovijedao, sve ćemo ti dati. Ili dobit će život. Sudi se istini. Tako često u svim vremenima našima istina biva najveća žrtva. Kad se zbog Krista žrtvuje, sudi se njoj. Pa pitamo se danas u ovom našem vremenu, imamo li hrabrih ljudi koji će istinu govoriti, koji će stati uz nju, ili pak oni koji su spremni poći za onima i zbog onih koji nju svjedoče. Da istina je i da čovjek koji govori istinu navlači na sebe mržnju, bijes. I to je dobro. Taj nam sveti Nikola Tavelić kaže da ljubav prema Kristu mora biti jača od muke i prijetnje, od lomače i smrti, od nevolje i laži, od svega onoga što je ljudski um spreman splesti. Pa nam taj običan čovjek kaže da je upravo ljubav jedini i mali ključ u veliki život. Da sveti Nikola Tavelić je prvi hrvatski svetac, svet čovjek, svete nakane, sveta života. Pa vas ja pitam danas ovdje, znate li vi jednu svetu dušu? Mi imamo puno ljudi koji idu u naše crkve. Znate li neko ko je svet? Osobu koja sveto živi, sveto govori, sveto šuti, sveto reagira, sveto će pokazuje put. Znate li ikoga?
Znate li nekoga? Zauvijek sam zapamtio jednog prijatelja iz New Yorka, jednog dragog čovjeka, koji mi jednom času rekao, ja idem u nebo. Ja 100% idem u nebo. Nema nikakve šanse da ja ne idem u nebo. Ja to znam. Ja kažem, kako znaš? Kaže on, slušaj, sve ono što je mene crkva učila, ja sam slijedio cijeli svoj život. Ja 100% idem u nebo. Ako je crkva možda nešto krivo učila, nije to moj problem. Ja idem u nebo. Ja hoću ići u nebo. Dragi prijatelji, blagdani su povod da se upitamo ta jednostavna, dublja životna pitanja, tko sam ja, što želim biti i zašto bi ta svetost obične ljudske duše bila daleko od mene. Ako to postane i naš postulat, ja želim u nebo. Ja želim biti dio većega, veličanstvenijega, svetoga, onoga što ne prestaje, ne zaustavlja se. Onda moj život postaje jednostavno takav. Jer jedino svete duše su privlačne, autentične i one mijenjaju život i svijet i ljude oko sebe. Ako je naš temeljni životni stav poniznost, ako imamo dovoljno vjere biti hrabri, ako smo vazda i uvijek zaljubljeni u istinu, ako upoznajemo Krista ljubavi, onda ćemo s pravom reći sveti Nikola Tavelić je moj sveti čovjek. Idem prolistati njegov život i upitati se što to on ima, ja nemam. Kako ću ja doći do te točke? Živjeti običan život gdje jedemo, pijemo, radimo, stvaramo, zidamo, komuniciramo nije dovoljno. To ostaje u prašini ljudskoj. Ja vjerujem, ako ta naša čežnja, naše duše, postane naša jedina životna želja, želim biti svet. Sve će onda postati moguće. Razumjet ćemo da i u tijelu i u duhu neće biti nemogućega. Vjerujte mi da je to istina. Ja vjerujem da je istina. Znam da i vi znate. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Jednoga gospodina Isusa Krista, jednorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena istobitno s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i u jednu kraljestvu neće biti kraja, i u
za svetoga gospodina i životvorca, koji se sa sina, koji se s ocem i sinom skupa časte i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih. Spominjući se svetog Nikole Tavelića, Franjevca, svećenika i mučenika, Crkva Božja uzdiže svoje molitve Kristu, kralju mučenika, da prinese sav naš život i rad Bogu kao čistu žrtvu. Molimo zajedno govoreći, Gospodine, čuj naše vapaje. Hriste Gospodine, Ti si dragovoljno položio svoj život za spas svijeta. Daj da crkva Tvoje djelo spasenja navješta do kraja svijeta i vijeka, molimo Te. Spasitelju svijeta, Ti se navještajući radosnu vijest ljudima pokazao očevo milosrdno lice. Učini da pastiri crkve, predvođeni papom našim Franjom, budu radosni darivatelji Tvojeg oproštenja i Tvoje brižne ljubavi, molimo Te. Gospodine, čuj naše vapaje. Isuse Kriste, Ti si proslavljeni gospodar povijesti. Privedi k svjetlu istine sve ljude koji su na vlasti, da Te priznaju jedinim gospodinom, molimo Te. Kralju mučenika, Tebi je sveti Nikola iz ljubavi prinio žrtvu života. Neka njegov zagovor prati i jača sav hrvatski narod da poštuje Tvoje zapovjedi i napreduje u svetom življenju, molimo Te. Gospodine, čuj naše vapaje. Raspeti spasitelju, Ti si nam s križa dao Mariju za majku. Primi molitve i žrtve koje Ti s njom prikazujemo i podari nam strpljivost u podnošenju životnih muka i nevolja. Molimo Te. Gospodine, čuj naše vapaje. Uskrsni Kriste, Ti si kralj kojemu sve živi. Otvori vrata raja našom pokojnoj braći i sestrama i uvedi ih u očev dom. Molimo Te. Gospodine, čuj naše vapaje. I u tišini duše dodajmo i naše nesebične vapaje. Sluši, Gospodine, sve koji vapuju Tebi, svaku dušu ovaj dan i ovaj blagdan, povedi nas stazom svetog života. Oprosti sve što je u nama, grešno i slabo. Pokaži nam put svojom milošću, sada i u sve vijeke vjekova. Oh,
Molim, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu od sve mogućemu. Preblagi Bože, blagoslovi ove darove, a nas utvrdi u onoj vjeri koju je sveti Nikola Tavelić posvjedočio mučeničkom krvlju po Kristu gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvala dajmo gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče se mogući vječni Bože. Po primjeru Isusa Krista, sveti je mučenik Nikola ispovjedio tvoje ime i krv svoju prolio. Mučenička krv očituje čudesnu tvoju snagu, kojom podupireš ljudsku nemoć i slabe ljude krijepiš da svjedoče za tebe po Kristu našem gospodinu. I stoga s nebeskim te silama ovdje na zemlji trajno slavimo i bez prestanka veličanstvu tvome pjevamo. Uistinu, sveci gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, naslišamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni odlazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Petrom i sveukupnim svećenstvom.
Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blažnom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Jospom, njezinim zaručnikom, s blažnim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućem, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Budimo zaista ljudi koji će razumjeti Krista, prevesti ga u svakdašnji život i tako postati obične svete duše. Kažu atletičari, kad preskaču one svoje ljestvice, onda je svaki put dižu. Svaki put je dižu prema visinama. I nama je to moguće. Svake godine o svetom Nikolu i Tavelujiću ta ljestvica puta svete duše može biti veća i veća i veća. Moguće je. Nek nam ovo bude prvi dan na tom putu. I nama s ove strane oltara i vama s one. Molimo da bude tako. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurnosti u nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti se rekao svojim apostolima, mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daj mir i jedinstvo kako volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodin je bio vas za s vama. I s duhom tvojim. Pružimo znak mira. Jagenca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago nama i mi smo pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reći riječi, ozdravit će duša. Za svetu pričest, vi koji ste u crkvi, možete i ostati u crkvi.
Kao i obično, dolje prema kući časnih sestara, izađite na asfalt, okrenite se jedni prema drugima i tako sve rubom asfalta i ovamo prema mostu, evo, strpljivo i pobožno čekamo svetu pričest. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine, primili smo sveta otajstva. Molimo te da nam udjele onu snagu duha kojom je sveti Nikola Tavelić tebi vjerno služio i muke nadvladao po Kristu gospodinu našemu. Amen. Izvolite sjesti čas. Samo kratko župne obavijesti. U sljedeću nedjelju raspored svetih misa je običajen. Evo u nedjelju na Širokovcu na svetoj misi u 11 sati bit će blagoslov kipa blaženog Alojzija Stepinca koji će tom prilikom biti postavljen u crkvi. U četvrtak je redovito klanjanje Isusu u presvetom oltarskom sakramentu. Kroz prošli tjedan umrli su Marko Jurčević pokopan na novom groblju u Kovačima, Bože Akra popreljeno pokopan na Karauli, Željka Perković pokopan je na groblju u Kovačima, u Hamburgu je umro i pokopan Miše Krišto, rodom iz Zeminova sela. Umrla je Joza Višić, udova Frane, sprovod je sutra u 15 sati na Karauli. Za pokoj duša ćemo se pomoliti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivali u miru Božijem. Amen. Zahvaljujemo i radio televiziji Herceg Bosne koji su izravno odavde uživo prenose ovo sveto misno slavlje. Zaboravio sam ih na početku. Bogu hvala na ovom lijepom danu, na lijepom vremenu. I samo još da pozovem subraću, svećenike koju ujedno i pozdravljam, na ručak, naravno, i časne sestre, i bogoslove, i dičnu našu hajdučku družinu, i sve vas, naravno, vi znate koji ste, koji redovito dođete s nama blagovati na ovaj dan. Dakle, hvala vam lijepa za dolazak. Biti dio ovoga je čast meni, vjerujem i vama. Htio bih samo ovo spomenuti. Ja sam susreo ne mali broj svjedoka po svijetu, koji su iz dijaspore u tisućama i tisućama otišli 1970. u Rim, u Baziliku Sveto Petra, na proglašenje svetog Nikole Tavelića. Neka naš put se nastavi, naša hodočašća, neka nam daju snage na ovom mjestu i na svakom mjestu. Nadam se, dragi Duvnjaci, dobri ljudi ovog duvanjskog kraja, vidimo se i u Selonici na Veliku Gospu. Gospodin s vama. Bog slava i veselje svetaca dao vam je danas svetkovati ovaj blagdan, on neka vam udjeli svoj blagoslov. Zagovor sveto Nikole Tavelića neka vas oslobodi sadašnji zala i primjer njegova života, neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Amen. Sa svima svetima nastavili put svetosti, uživali mir i radost sadašnjeg i budućeg života, vječne domovine, u njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega puka Božjega. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da s vama. Amen. Idite u miru.